Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jednu epizodu Nacionalnih manjina. Ovoga tjedna u Zagrebu će se čuti taktovi sevdaha, a više od svemu reći će nam naša gošća, gospođa Elma Burnić. gospođo Burnić, dobar dan, dobro nam došli. Lijepi pozdrav i vama i svim gledateljima. Odakle nam dolazite? Pa ja sam e, odrasla u Zagrebu, od malena sam tu, ali su i mama i tata e, iz Sanskog mosta. Tako da sam odrastala uz mamin sevdah i mislim da je to postalo dio mene. E, kako sam poslije e, učila i pjevanje i išla u muzičku školu, onda sam neke e, recimo zapadne utjecaje povezala sa istočnim i počela eksperimentirati sa sevdah džezom. Sevdah vam je znači u krvotoku, koliko je ta glazba zadnjih nekoliko godina postala popularna, ne samo u Zagrebu, nego općenito u Hrvatskoj? Pa već je dosta dugo taj neki novi uzlet Sevdaha prisutan, Amira Medunjanin mislim da je sada već svjetsko lice, odnosno ime Sevdaha. Nije ona jedina kao što znamo, ali zaista cijenim to što radi i evo lijepo je, lijepo je da se njeguje ta glazba za generacije koje dolaze. Što to u Sevdahu toliko privlače publiku? Emocija, rekla bih. I ja tako doživljavam. Meni je toliko ima različitih definicija Sevdaha, ali meni je jedna od najdražih. To je kad plačeš, a fino ti. <laughs> Što nam pripremate ovog tjedna u Zagrebu? E, pa, e, mi smo inače e, film music orkestar. E, ima nas puno više u sastavu. Međutim, ovog tjedna je e, trio film music orkestra pripremio e, projekt Sevdah na filmu i okolo njega. E, to su neke od najljepših sevdalenki koje su se našle na filmskom platnu, ali i neke jako drage pjesme koje još nisu bile na filmu, ali ko zna, možda se pojave. Između ostalog, kako sam nedavno objavila i svoj autorski album pod nazivom Zemlja, ćemo i naslovnu pjesmu s tog albuma. K Koliko već dugo postoji ta udruga? E, band Film Music Orkestar, pa sad mislim da je sedma godina. E, I moram reći da je projekt onako od prvih taktova uspješan jer smo prvi nastup, to u šali znamo reći, Zoran Predin nas je pozvao da mu budemo gosti, ali tako je bio posložen program da smo mi zapravo pjevali iza Zorana i onda u šali znamo reći da nam je Zoran Predin bio predgrupa na prvom koncertu. Od tada smo nastupali diljem cijele regije i šire, od Salzburga pa do Skopja na raznim festivalima. Prošle godine svirali otvaranje Sarajevo Film Festivala. Ljudi jako vole pjesme poput Ja ljubim, Samo jednom se ljubi, pa onda i svjetska kinematografija je naravno tu tipa Godfather ili tema iz filma Briljantin. Ovaj sevdah na filmu je jedan onako projekt unutar projekta. Koliko dugo već evo taj projekt provodite? Sevdah na filmu, uh, iako sam se ja i prije Film Music Orkestra dosta bavila uh, sa Sevdahom. Uh, ovaj baš sevdah na filmu možda dvije godine i zaista je jako dobro prihvaćen. Uh, evo gdje bili smo uh, prošle godine u Sloveniji uh, na, na trgu, znači na otvorenom prostoru izvodili u formi Duačak Uh, sevdah i malo smo mislili kako će sad reagirati publika Bil, bio je pun trg pet puta su nazvali na bis tako da ljudi stvarno svugdje vole Sevdah, on je nastao kao spoj različitih utjecaja uh, i židovske glazbe i austrugarske uh, austru harmonike i turskog saza uh, sve se tu isplelo i, i mislim da ga nekako ljudi iz svih krajeva osjećaju svojim to sam baš htjela pitati u sljedećem pitanju, kako europska publika doživljava Sam Sevdah, a možda i tu balkansku glazbu? Pa ja mislim odlično, zaista. Evo, to Kad smo bili u Salzburgu, isto smo se malo plašili kako će ljudi koji ne razumiju šta mi to pjevamo. Međutim, toliko smo dobili divne reakcije, ljudi su uživali. Neki su nam rekli da su, odnosno i vidjeli smo, da meditiraju uz tu glazbu koja ih duboko dotiče. Kao što sam malo prije rekla, emocija je na prvom mjestu i to svi osjetimo. Kako sam davno rekla, glazba je jezik srca i tu se svi imamo priliku razumjeti. Gdje izvodite se po Zagrebu, možda najradije? Postoje li neke posebno uh, pogodna mjesta, da tako kažem, koja se nekako ljube sa sevdahom? E, pa jako volimo e, raditi koncerte u, u klubu Kazališta komedija ex Contessi na trgu Bana Jelačića jer je to onako intiman, ugodan, ugodan prostor i e, ti naši koncerti su uglavnom prelijepe atmosfere gdje svi zajedno onda zapjevamo i osjeti se ta toplina. E, evo tamo smo imali već nekoliko koncerata pa tako i ovaj tjedan. Uh, a isto tako smo uh, ranije radili u još intimnijem prostoru u koldinga što je isto bilo prekrasno to, to smo nazvali uh, sevdah i meze pa smo donijeli naravno bilo je nešto i ovako za pojest, jer <laughs> ne možeš <laughs> baš pjevati uh, i uživati u sevdahu uh, ovaj, a da se nešto ne uh, ne pojeda baklava ili suđuki uh, evo uh, to je uglavnom uh, tako nekakve uh, manje priče, intimnije i uh, zaista nam je drago da, da ljudi vole doći na naše koncerte i pjevati zajedno s nama. Znači za Sevdah svakako ima mjesta na glazbenom nebu Hrvatske? Pa rekla bih da apsolutno da. Da, i ima toliko, i ranije smo spomenuli, izvođača koji to uh, jako lijepo rade i ljudi vole doći na te koncerte i... Eto. Imate li goste možda? Da, e, jako sam sretna da, da će jedan od glazbenih gostiju biti Max Hozić. Inače, on i ja smo nastupali prije nekoliko godina na festivalu u Mostaru sa pjesmom Davno, davno. Autorskom dobili smo i nagradu na festivalu i evo taj ćemo duet onda izvesti i, i ovaj put. Uh, osim njega Valenca Marđija, uh, sjajan glazbenik koji voli eksperimentirati sa različitim žanrovima. Uh, on će svirati na World Sticku ili to zapravo je neka vrsta šargije. Uh, on voli inače spajati elektroniku i, i taj etno. Tako da, evo, veselim se da će to biti večer neke fuzije različitih glazbenih utjecaja. Postoje li u Hrvatskoj nekakvi zapravo festivali koji njeguju sebdah? Uh, pa uh, u Hrvatskoj, mm, a vjerojatno rekla bih na nekim etno festivalima da, da bi se moglo uh, sa time nastupati, vjerojatno i ljudi nastupaju. Ja još nisam nastupala i mi kao film music orkestar, ali ja vjerujem da, da da. Eto, etno glazba je zaista bogatstvo i svugdje se njeguje. Mislite li da će se u budućnosti, ovako već i ne postoji, zaživjeti neki sevdah festival u Hrvatskoj? Pa moguće, moguće jer evo ljudi to vole pa onda a, to je ovaj, predovjet. <laughs> Kako ste uopće došli na ideju osnivanja vašeg benda? E, pa meni je drago da... E, Admir Šulumarević iz Film Music Orchestra, inače direktor Filmskog festivala Solo Pozitivo Film Festival na kojem sam ja nastupala jedne godine, Uh, i par godina nakon tog na mog nastupa me on uh, nazvao i rekao da evo, uh, on i nekoliko njegovih kolega glazbenika bi htjeli osnovati Film Music Orkestar i uh, pitao me da li bih ja pjevala. A ja sam obje ručke prihvatila iz razloga što E, uvijek sam voljela različite glazbene žanrove i iako su mi znali reći, ma ne, daj moraš se odlučiti za jedno, pa fokus i u tom smjeru nemoj previše različitog e, izvoditi. Ali meni se to sve dopada. I evo, Film Music Orkestar je divna platforma a, na kojoj ja mogu pjevati na a, za sad 16 različitih jezika, a, izvoditi najrazličitije glazbene žanrove a, i evo, E, zaista sam zahvalna da, da taj projekt tako lijepo napreduje e, snimamo e, to sam zaboravila reći baš i album e, Sevdah na filmu e, pod okriljem Croatia rekordca ovih dana smo u studiju Čestitke iskrene, želim vam puno uspjeha u daljem radu gospođo Elma, hvala vam na razgovoru. Hvala vam na pozivu Gospodine Čulumarević, što nas očekuje ovoga tjedna od Sevdaha u Zagrebu? Pa mi smo ovoga eh, jako uzbuđeni da možemo eh, program kojeg smo premjerno proljeto izveli eh, u Lisinskom, Sevdah na filmu i okolo njega eh, ponovno donijeti pred eh, našu zagrebačku publiku ovoga puta u klubu kazališta komedija bivšoj kontesi na, na, na trgu Bana Jelečića. Što nas očekuje? Pa ja se nadam da nas očekuje jedna uh, lijepa, ugodna uh, večer sa uh, ljudima koji vole tu glazbu. Uh, mi smo je donijeli ovakvu u jednom uh, uh, u nekim vickastim i vrckastim aranžmanima i kao što Elma voli reći uh, sa idejom temeljnog nekog onog sevdaha, kako ljudi kažu, ono, fino ti je, plaćeš, a finu ti je. Koliko ima sevdaha na filmu? Ima iznenađujuće jako, jako puno. Ovaj, i, i, ja sam imao tu neku ideju, pošto u posljednjih 10-15 godina uh, su mnoge, mnoge sevdalinke zapravo bile udarni soundtrack, soundtrackovi uh, velikih filmova koji su snimani na, na, na ovim prostorima. Ali nekako na prvu sam mislio da smo preveliki zalogaj i teret uzeli na sebe, a onda kako smo nastavili malo istraživati kopat, onda smo shvatili da je zaista jako puno filmova koji su koristili tu vrstu glazbe za, za, za svoju glazbenu podlogu i za nerijetko ne, ne uh, najveće glazbene hitove unutar samog filmskog ostvarenja. Jesu li sami filmovi doprinjeli? To je zapravo velikoj popularizaciji Savdaha. Pa ja bih rekao da, da je to nešto što se uzajamno ovako, što se prožima jedno, jedno i drugo. A, nekad strašno dobar film a, ne mora nužno imati apsolutno glazbeni, glazbeni hit koji će, koji će biti u, u istoj ravni sa, sa uspjehom filma i obrnuto. A najbolje je kad, kad se nekako potrafi i posreći redetelju. Da, da je pogodio sa kompozitorom i, i da je kompozitor pogodio uh, ideju filma i donio ovaj temu koja onda se jednostavno prirodno onako naslanja na ono što je, što je sam uh, film uh, ima filmova uh, koji gledatelji nisu možda ostavljali toliko bezdaka ali ih je glazba za to o, o, ono što kažu bacila uh, s nogu i, I obrnuto. Ali taj odnos a, filma i glazbe je a, mističan. Zamislite danas, a, skoro pa nezamislivo, ovoga da, da, da film, da uopće život a, ide bez, a, bez glazbe, bilo bi, bilo bi poprilično tužno. Što je ono u sevdahu, što ljude ostavlja bez daha, po vašem mišljenju? Pa ja bih rekao, je to ljubav ne znam da li, da li je Elma iznijela taj podatak, ali se za, za cijeli ovaj projekat pronašli smo da je prva recimo prva Svedalinka na ovim svim prostorima, nastala i napisana je u Splitu daleke jedna recimo četrdeset godine i taj E, tekstualni zapis te predivne ljubavne pjesme koja se zove Bidna Mara ili Bidnoj Mari i još uvijek postoji u muzeju grada Splita koji je napisao neki moreplovac koji je došao, Boga pita iz koje strane svijeta i koji je ostao ovoga, zatečen ljepotom te, te mare koja je obavljala svakodnevne e, težačke poslove u, u Splitskom portu. O, ovaj, ljubav kao što je i danas i uvijek u životu nekad sretnija, nekad manje sretna, ali uglavnom je ljubav tema uh, onoga o čemu se pjeva. Uh, zapravo, tko ili što donosi sevdah u Bosnu i Hercegovinu? Pa i ono što generalno na ove prostore, evo, preko, preko Dalmacije, preko Splita, donijeli su uh, španjolski židovi uh, uh, i, i nevjerojatne stvari da, da ja kao, kao busanac ovoga volim svoje prijatelji iz, iz Bosne upozoriti da, da se dalinka nije izvorno nastala u Bosni nego da je pod židovskim utjecajem došla što se reflektira u nekim pjesmama gdje je napjev potpuno originalan onome kako su sefardi u Španjolskoj prije tko zna koliko stoljeća ovoga, tu pjesmu po prvi put donijeli. Uh, ali na plodno tlo je evidentno uh, naišla I, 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 i zaista svakim odlaskom u, u Bosni ili susretom Bosanaca i Hercegovaca bilo gdje taj, taj sevdah kao jedna tanana nit uh, ljubavi uh, nekog osjećaja opuštenosti e, prevladava u tim, u tim odnosima. To je po meni naprosto jedan takav duh jednog e, podneblja uz svu ovu ljubav o kojoj smo prije govorili. Postoje li neke, možemo reći, podvrste sevdaha pa, određene nekim teritorijem? Pa ne znam da li mi, mi i u ovom programu e, smo rekli sevdah na filmu i okolo njega pa smo onda pa smo onda uh, uzeli i neke pjesme koje nisu isključivo vezane za teritorij, recimo Bosne i Hercegovinu. Uh, u definiciji Sevdaha, to je jednostavno ona glazba za koju smo rekli da možeš plakati da ti bude fino. Ona se ne nalazi isključivo uh, u, u BiH. Nju možemo pronaći u dijelovima Hrvatske. I u Dalmaciji, i u Međimurju u dijelovima Srbije, pogotovo južne Srbije, o Makedoniji da, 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 da ne govorimo. Ima jedna sevdalinka o kojoj je snimljen film. Uh, snimila, ga, snimila ga jedna uh, naša prijateljica, bugarska redateljica Adela Peva. Uh, o pjesmi za koju je jedno to balkansko društvo, jednu večer u Istanbulu, čulo to, tu pjesmu u, u, u kafaniji, kad je čulo prve taktove, svi, svi su skočili ovoga i rekli to je naša pjesma. I, a pjevana je na turskom, a za stolom su bili i Bugari, i Turci, i Bosanci, i Hercegovci, i Srbi i ne znam je li bilo Hrvata, ovoga, i, i Makedonci jednu sedam, osam različitih nacionalnosti za jednim stolom koji su isti maknuti je naša pjesma. Jer ima sedam, osam inačica na njihovim jezicima. Tako da, kao i sva glazba, nema zidova koji je mogu koji je mogu ograditi od nekog drugog. Po vašem mišljenju, koliko Zagrebća ne vole sevdah? Ja mislim, jako puno. Ovoga. I naše iskustvo je tako i iskustva drugih kolega koji, koji imaju tu strast da, da, da zakopaju to blago koje, koje sevdalinka nosi sobom. Mislim da Zagrebčani znaju komunicirati tu emociju koja, i prepoznati tu emociju koja, koja dolazi kroz Sevdalinku. Postoje li neke Sevdalinke koje nekako najradije izvodite? Ja volim ove malo Uh, ritmičnije. Ovaj, iz, iz prostog ra razloga što uh, ne znam, možda karakter mi je možda, možda takav. Volim kad me ra ramena onako malo, malo igraju. Ovaj, uh, i definitivno moj favorit su Mostarski uh, Mostarski dučani, prekrasna pjesma za koju smo, ja volim kazati, i najavljujemo je na koncertima. Znate ono kad Fata uđe u magazu pa mu je zamandali vrata e, pa mi smo rekli da vidimo sad šta se dogodilo zapravo kad su se zamandalila vrata pa smo napisali četvrtu kiticu ovoga i pokušali objasniti. Najavljujemo kao, kao sevdalinku sa elementima erotskog trilera ali na kraju pobjedi ljubav. Nešto ćete nam i odsvirati? Pa ne znam, evo možda baš to. Hvala vam gospodine Admir. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Bilo je to sve u ovotjednom izdanju emisije. Do sljedećeg puta, srdačan pozdrav. Azerđan Mustafa. Pa kaže. Haj prošetala suljagina fata sva Haj prošetala domo stara grada sva Luta fata počarši sama. Ona traži moju bazerđana, našla ga je u sedmom dućanu, Ej, bolan mujo, daj mi oku zlata. Ej, bolan mujo, daj mi oku zlata. Aj, nemam, nemam suljagina, fato, sva blada Aj, danas, fato, ja ne mjerim zlato, sva blada pereziju osilija rani pa se nešto Terezija kvari nego uđi magazalu vamo uzmi zlata koliko ti drago aj uzmi zlata koliko ti drago aj prevari se su Njagina fata, A aj prevari se, žalostna je majka, savroda. Uđe fata u magazo za sama, za njom uđe mujo, zamadali vrata. Uđe fata u magazo sama, za njom uđe mujo, zamadali vrata. Aj, za njom mujo. Zaman dali